Srdačan pozdrav i dobrodošli na Sagape kanal posvećen moći gostoljubivosti. Ja sam Sanja Krmpotić, mentorica za gostoljubivost i pomažem tvrtkama u ugostiteljstvu i turizmu zadržati goste i povećati njihovu lojalnost. Znate li koji je najvažniji cilj najuspješnijih? Što mislite? Najvažniji cilj najuspješnijih je upravo zadržati svoje goste i klijente iz vrlo jednostavnog razloga, zato što naši gosti i klijenti su ti koji zapravo plaćaju sve. I o njima ovisi naša, pogotovo poslovna egzistencija, ali također i osobna. Osim toga, brojna istraživanja su pokazala da privući novoga klijenta je čak 4 do 10, neka istraživanja govori, to vrlo ugledna istraživanja, do 25 puta veći trošak nego što je zadržati postojećeg. Ujedno i povećanje broja zadržanih gostiju može dovesti i do povećanja profita čak do 100%. Uistinu su ovo nevjerovatne brojke i kada znamo ove podatke, ono što se trebamo zapitati je možemo li si uistinu priuštiti izgubiti gosta. Ono što je jako bitno i uvijek naglašavam prilikom edukacije djelatnika je da je taj cilj zajednički cilj cijeloga tima, neovisno o tome bili oni direktno ili indirektno u kontaktu sa gostom. Svima je zadatak da kroz kvalitetu svoga posla pomognu jedni drugima upravo u ostvarivanju ovog najvažnijeg cilja, a to je zadržati svoga gosta. Međutim, najuspješnije organizacije imaju također još 3 dodatna vrlo važna cilja, a drugi cilj je privući nove goste. Naravno, u poslu smo i želimo dalje rasti, dalje napredovati, tako da želimo naravno i povećati broj naših gostiju, ali ono što nam upravo zadržavanje gostiju omogućava je da putem gostiju koje smo zadržali, odnosno naših lojalnih gostiju, ćemo doći do vrlo kvalitetnih novih gostiju. Zatim dolazimo do trećeg vrlo važnog cilja, a to je potaknuti gosta potrošiti čim više. Naime, koliko god su nama naši gosti dragi i važni, ipak smo u poslu i cilj nam je rasti i dalje napredovati i ostvariti financijski rezultat, jer u protivnom to ne bi bio posao, nego bi to bio hobi. Međutim, ono što je jako bitno da prilikom poticanja, znači naših gostiju da potroše više, bitno je da ne sabotiramo cilj broj 1. Znači, moramo zadržati naše goste, odnosno potaknuti ih, trošiti više, ali sa zadovoljstvom. Ono što često znam čuti komentare od osoblja je da, pa kako ću ja sad to, meni je to tako neugodno, pa ne bi htio ili htjela da gost pomisli da sad mu nešto uvaljujem. Međutim, naši gosti ne znaju i ne moraju znati što mi sve imamo u ponudi, pa čak i stalni gosti, ako imamo sezonske promjene u našoj ponudi, oni ne moraju znati. Međutim, na nama profesionalcima je da na temelju kvalitetne komunikacije sa našim gostima dođemo do informacija, znači što je bitno i koje su vrijednosti i interesi našega gosta, i također, znači, poznavajući jako dobro našu ponudu, kreiramo ono što u tom trenutku najbolje moguće možemo priuštiti našem gostu. Također, prema mome mišljenju, ako uskratimo gostu, znači neki proizvod ili uslugu za koju znamo da će pridonijeti njegovom većem užitku i većem doživljaju, iako će u konačnici više platiti, ako mu to uskratimo, po mom mišljenju je to loša usluga i definitivno gubitak za našu tvrtku. Zatim dolazimo do idućeg, također vrlo važnog cilja, na koji, evo, već sam i prije skretala pažnju u nekim prethodnim videima, a to je da je jako važno povećati efikasnost svih procesa u našem poslovanju. Ono što mnoge tvrtke znaju činiti, a to je da ne povećavaju efikasnost, nego zapravo uskraćuju od gosta na način da, recimo, maknu svježe cvijeće sa stolova ili počnu koristiti neke jeftinije namirnice za pripremu svojih jela. Međutim, to nije povećanje efikasnosti, nego je to zapravo rezanje troškova. Ono što trebamo, od čega trebamo krenuti, je analizirati sve naše procese i sisteme i vidjeti gdje tu možemo organizirati nešto puno bolje i efikasnije. I ono što je pri tome vrlo bitno, da osim potencijalne financijske uštede, tu također i štedimo naše osoblje
unutar njegovog kapaciteta. I ono također što je jako bitno, oslobađamo mu prostor za vrijeme koje će on onda više posvetiti svome gostu. Samim time povećavamo i produktivnost našega osoblja, a znamo i sami iz osobnog iskustva što smo produktivniji, to smo i sretniji i vjerujem da znate također i onu izjavu da nema sretnog gosta bez sretnog djelatnika. A sretan djelatnik je taj koji će vam sa velikom vjerovatnošću onda i duže ostati u vašoj tvrtci. Tako da u biti na taj način znači, smanjujemo i fluktuaciju naših djelatnika i opet dolazimo znači, do ostvarivanja onog prvog i osnovnog najvećeg cilja, najuspješnijih, a to je zadržati goste, ali također i naše djelatnike. Hvala vam lijepa na posjeti Sagape kanalu. Nadam se da će vam ove informacije koje ste čuli služiti i želim vam puno lojalnih gostiju, ali i djelatnika. Srdačan pozdrav!